Sveti Oče, kao biskup Dubrovački ponizno vas molim, udostojte se ubrojiti među blažene službenice Božije Mariju propetog Isusa Petković, utemeljiteljicu družbe Čeri Milosrđa. Marija propetog Isusa Petković rodila se 10. prosinca 1892. u župi Svi svetih u Blatu na otoku Korčuli. Bila je 6. od 8. djece u obitelji Antuna i Marije Petković. Uzorni roditelji djecu su kršćanski odgajali i poučavali u vjeri, a njihova kći Marija pokazivala je sklonost pobožnosti i milosrđu. Uočavala je patnje ljudi, gladine i maštinu, pa je već u djetinjstvu odlučila štititi siromahe, tu probranu i ljubljenu braću raspetoga gospodina, kako ih je znala oslovljavljati. Nošena čežnjom, pomagati siromasima i potrebnima, na poticaje dubrovačkog biskupa Josipa Marčelića, na svetkovinu blagovijesti 1919. postavila temelje svoje buduće redovničke zajednice, zamišljene za odgoj i izobrazbu domaće ženske mladeži. Isti je dubrovački biskup na temelju pravila trećeg reda svetoga Franje posebnim spisom 1928. kanonski ustanovio redovničku zajednicu biskupijskog prava. 3 desetljeća kasnije, 6. prosinca 56. zajednica je dobila papinsko priznanje i ujedno odobrenje konstitucija. Marija propetog Isusa Petković najveću je radost vidjela u služenju siromasima, odbačenima na rub društva i prezrenima. U njima je prepoznavala lice Isusa patnika i radovala se ako im je mogla biti na usluzi. Stoga se sve do svoje blažene smrti u Rimu 9. srpnja 1966. nije umarala poticati svoje sestre, neka ponašanjem i žrtvom pokazuju kako se i u njima utjelovila Božja ljubav, dobrota i milosrđe. Ova je kćerka Dubrovačke biskupije uspjela u svom duhovnom životu spojiti apostolsko djelo širenja vjere s djelotvornom skrbi i ljubavi prema malenima. Bila je kadra trpjeti i podnositi uvrede, a siromaštvo i poniznost učinila je najvećom životnom vrijednošću. Duhovnu jakost i razboritost crpila iz molitve i savjeta crkvenih pastira, pred kojima je pokazivala vrlo poučljivom i poslušnom. Posebice je poštivala i cijenila biskupske i papinske odredbe, što se najbolje vidi iz okružnice kojom je svojim sestrama objasnila što znače pravila i konstitucije. One su riječ i zakon našega gospodina, sveto pravilo, knjiga života, put križa, ključ raja i veza vječnog prijateljstva. Glas svetosti što ga je ova službenica Božja uživala za života potvrđen je i poslije smrti. Nakon provedenog kanonskog postupka vođena u Rimskoj biskupiji i na zboru za proglašenje svetih, vi ste, Sveti Oče, 5. srpnja 2002. naredili da se proglasi uredba o životu i krepostima službenice Božje Marije propetog Isusa Petković, a 20. prosinca iste godine i uredbu o čudu koje se dogodilo na njezin zagovor. Družba Kćeri Milosrđa, koju je ona osnovala, broji danas 429 sestara koje djeluju u 12 država Europe i Amerike. Sestre se bave odgojem djece i mladeži, njegom staraca i bolesnika, župnim apostolatom, promaknućem dostojanstva ljudske osobe, te promaknućem misija i ekumenskog dijaloga. Udovoljavajući želji našeg brata do Dubrovačkoga
biskupa Želimira Pulića, te brojne druge braće u biskupstvu i mnogih vjernika. Pošto samo razmotrili mišljenje zbora za proglašenje svetih našom apostolskom vlašću, dopuštamo da se služebnica Božja Marija Propetoga Isusa Petković od sada naziva blaženom i da se svake godine na dan njezina rođenja za nebo 9. srpnja može slaviti njezin spomen na mjestima i na način kao je to određeno kanonskim propisama u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Nove blaženice otkrivaju pisac životopisa, prvog njezinog životopisa, dr. Fra Atanazije Matanić i postulator kauze neumorni pater Paolo Lombardo. Ovoga trenutka Svetome Ocu pristupaju Katarina Donjerković i Franka Gavranić i župe Blato, oni donose cvijeće. Odjevene u velolučku narodnu nošnju, Emi i Jena Cetinić nose maslinovu granu i ulje, dar dekanata Korčula. U ime Pelješkog dekanata maketu Jedrenjaka prinose Ivan i Jelena Predovanović. Narodnu nošnju Blata i cvijeće prinose gospođa Željka Bačić i Ivana Biško. Načelnik Blatske općine Branko Bačić i Ivica Cetinić prinose konavoski vez. Redovnice družbe kćeri Milosrđa, provincijalka provincije Čile, Peru, Coronata Donoso i provincijalka iz Argentine, Kristina Orsillo, prinose 4 misnice. Svijeće prinose sestra Elza Dorila Alcaraz Marekos, provincijalka iz Paragvaja i sestra Teodora Vilić, hrvatica provincijalka talijanske provincije. Močinove blaženice nosi kapetan fregate peruanske mornarice, koji je zahvaljujući majici Mariji preživio nesreću podmornice, Roger Kotrina Alvarado. Svijeće nosi štićenica odgojnog zavoda što ga u Puente Piedri drže kćeri Milosrđa, Miljan Olivera. Ane i Nikolujo nose simbol iz Dubrovačkog primorja, narodnu nošnju. To donose u ime Stonskog dekanata. Predstavnik Ministarstva obrane Republike Hrvatske, časnik Velimir Barbir i Josip Zagorčak, predstavnik Ministarstva unutarnjih poslova, prinose kipove golubica, simbol mira. Ivana Franušić i Niko Prokurica nose plodove iz Konavala, odjeveni u narodnu nošnju konavoskog kraja. Tu su bili bogoslovi iz Tanzanije koji će teologiju studirati u Splitu, a o kojima skrbi Dubrovačka biskupija, Kastor Vugale i Hilari Komba. Oni su prinijeli kokos, ananas i banane. Ivica Topić i Violeta Tomić iz Novog Šehera prinijeli su med, a cvijeće djeca u vojvođanskim nošnjama Ana Marija Skenderović i Aleksandar Stipić.
Sveti Oče, kao dubrovački biskup od srca vam zahvaljujem u svoje ime i u ime svega naroda Božijega što ste se udostojali ubrojiti među blažene službenicu Božiju Mariju propetog Isusa Petkovića.